Draga braćo i sestre, dragi gospini, sinovi i kćeri, velika radost u srcu samo može biti kad znamo, kad negdje dolazimo i netko te čeka i govori ti ja te volim. Ja te volim. I onda se tu osjećamo ne samo prihvaćeno, nego i nadahnuto. Dolazak Gospi, dolazak u Gospina mjesta i svetišta i pred njezin kip je zapravo glas volim te, dijete moje. Grli te majka. Grli te majka i posrnula i prljava i grešna, i slaba, i onoga koji je pokleknuo. Volim te, ajmo se uputiti do Isusa. Dragi moji prijatelji, draga braćo i sestre, svi mi nekako kad stojimo pred onim što je sveto, moramo osjećati malenost. Tako ja ovdje danas s vama u ovom vašem svetištu, u ovim divnim livanjskim vidošima, odakle se po Bogu dobro vidi, želim da Gospodin preko mene progovori. Jer nekad dođem u situaciju kad ono, što li će reći fratar? Ma ništa. Vama fratar, fra Mario, danas nema ništa reći. Bilo bi uzaludno puta da vam ja imam što poručiti. Bitno je da se molimo, hoće li Gospodin uspjeti nešto preko mene vama reći, meni reći. Bog treba govoriti. Vi trebate Boga i Božju riječ. Vi trebate Božju istinu. Ne ljudsku umotvorinu koja će ovdje u teološko lijepo oblikovani rečenicama i traktatima izgovarati nekakve dogme i iznositi kako bi ih pojasnili. Nego što Bog ima progovoriti mome i tvome srcu. Nismo mi, braćo moje i sestre, ovdje ni avanturisti ni turisti, nego hodočasnici. Ponijeli ste sa sobom prtljagu i svojih radosti i svojih žalosti i svojih pitanja i svojih sumnji. Nosite nadasvo u sebi svoje rane, svoje boli, svoje patnje, svoje očekivanja, križeve. Što se sve skriva u srcu jednog hodočasnika? Ma samo Bog zna. Samo Bog zna o kakve brige, o kakvi tereti su pritisnuli možda vašu dušu i vaše srce. Bog zna i najbolje je da Bog zna. On najbolje zna. Zato danas ovdje prvo rasteretite svoj život. Znamo da nam je teško. Sjetimo se ono kad Sveti Pavao odlazi navještati. Nema boli i muke koja ga nije snašla. Teške okolnosti. Čak tamo kaže pogibli od lažnih prijatelja. Ma koliko ih vi imate? Koliko imamo lažnih prijatelja koji su s nama samo u određenim fazama života zbog nekog interesa ili probitka, a onda se razočaramo. Kaže pogibli od lažnih prijatelja, pogibli od mora, od tamnica, od vlasti, od progona. Pogibli zato što govoriš i boriš se za istinu. I onda je on vapio Bogu, Gospodine moj Isuse, ma ne mogu više, Gospodine, teško mi je. Daj mi nešto. Znate šta je Isus njemu rekao po nadahnuću, to znamo. Pavle, dosta ti je moja milost. Dosta ti je moja milost, Pavle. Evo ta milost je došla i na Mariju. Zato Elizabeta pozdravlja Mariju u tom susretu, dvije svete žene. Zdravo milosti puna.
Zdravo ti koja si milosti puna, ali milosti Božije. U tome je zapravo sadržana sva komunikacija svetoga Božijega prema nama, ljudima, nesavršenima. Milost Božja nam treba. Zato se nemojmo umarati, tražiti Božiju blizinu i Božiju milost. Možda će te netko i odvraćati. Možda će netko i kazati tebi, ma čemu hodočašće? Pa hoćemo moliti samo i kod kuće. Znate one priče kad mi počmu neki, ja se mogu moliti i tu. To je već znak kako nas zlovoga svijeta odgovara, nemoj sjesti za euharistijski stol, jer tu se Isus dijeli. Jer Isus rekao, ovo činite meni na spomen, ovo je euharistiju, zato ste vi ovdje. Jer je Isus htio da to činimo. Nije to umotvorina ili izmišljotina svećenika crkve ili bilo koga drugoga. Isus je okupio apostole i kaže im, činite meni ovo na spomen, zato smo mi ovdje. Zato nas je Marija privukla u tolika mjesta i svetišta današnjeg dana, kada i hromo, i jako, i nejako polazi putem Gospe, svoje majke. I uvijek znajmo da nas Isus tu čuje i vidi. Kaže tamo pismo, slijedilo ga je silno mnoštvo, evo kao vi ovdje. Slijedilo ga silno mnoštvo, a Isus kaže zastade. Sažali se nad njihovom teškoćom, patnjom, križem, ma životom njihovim. Zaustavi se, pa ih je milovao riječima, pa ih je liječio, bolesne ozdravljao, hrome podizao, davao utjehu i nadu. A neko će vama reći, ma što mučite učitelja? Kad je Isus išao uskrisiti Jairovu kćer, došli su mu na pol puta i kazali, ma Isuse, uzaludno se trudiš, kćerka je već umrla, a Isus je samo nastavio put. Ma neću da čujem tebe svijete, neću da čujem tvoje govore čovječe ovoga propadljivoga svijeta, nije umrla. Jer kad Bog nastupi, nastaje život. Talita kum, djevojko, ja ti zapovjedam, ustani, dajte joj jesti. To je ono što smo mi pomalo izgubili vjeru, pa onda u podsmijeh znamo staviti milosti i čudesa koje ljudi doživljavaju. Odmahujemo rukom na ono što je Božije i sveto, a sve smo ruke pružili prema onome što je propadljivo, grešno i balavo. Nemojte vi, vi ste zato ovdje i kažete da, evo mi kažemo Isuse moj, isplati se s nama biti, isplati se oko nas truditi, iako smo možda zamrli u vjeri, iako nam je srce nekako uspavano, dođi Isuse, reci nama talita kum, ustani, oživi, to Marija želi da se zbiva. Zato idemo Mariji s radošću. Nas Marija privlači zato što je to, rekli bismo, žena, sveta, bogorodica, ma koja je prošla tvoju i moju nevolju. Mi se lako s njome poistovjetimo. Nije to nekakav mit, nije to nekakva priča iz romana, nije to nekakva uljepšana bajka iz dugih starih vremena. To je Marija koja je toliko bila izložena životu svoga vremena, da je utrpjela i tračeve, i ogovaranja, i osuđivanja, i boli, i na kraju mrtvog sina drži u naručju. Mač boli je probao njezino srce. Mač boli. Zato mi olako i s ljubavlju donosimo Mariji svoje boli. Ma ti tu znaš. Ma ako ja po Gospi se pomolim, ako stvarno svoju vjeru izlijem kao vodu pred Mariju, dobit ću, daće ti se. Daće ti se po Mariji. Boli su Mariju razdirale. Imamo ono 7 žalosti blažene djevice Marije. Samo neke kad spomenimo, vidimo kao da pričamo tvoj život. Kad je morala bježati u Egipat,
od neprijatelja koji je htio smaknuti njezina sina, uništiti njezinu svetu obitelj, svetog Josipa, odlazi u Egipat, razdiralo je to srce. Ja bih rekao kao u našem vremenu danas, kako je teško i bolno ocu i majci kad mora njihov mladić ili djevojka ili cijela obitelj tek zasnovana napustiti ovaj divni livanjski kraj i otići služiti tuđinu za koricu kruha. Kako to ne razdire srce majci? Kako to ne razdire srce i vašem ovdje fratru, župniku i nama svima? Jer odlazi život, i to zdrav život, izlaže se tamo svijetu grijeha i nemorala, bluda i nečastivoga. Nije lako tamo. Nećete sačuvati ni susjed, ni prijatelj, fratar daleko, crkve možda nigdje, dok se snađeš već te đavao zahvati u svoje mreže. O kako to razdire srce. Zar ne razdire srce kad je majka tražila Isusa 12. godina, on se kao izgubio, a nije. On je nađen u kući oca svoga, ali traži svoje dijete. Koliki danas mi tražimo svoje najbliže? Ma nekad se i roditelj izgubio, i čača se izgubio, i majka zalutala u različite poroke i slabosti. Pa djeca traže vlastite roditelje. Pa gdje si majko moja? Jesi li ti ta moja majka, jesi li ti taj moj čača na kojeg se ja mogu osloniti kao na kršćansku tvorevinu, kao na kršćanina koji je uistinu muškarac poput svetog Josipa? Ili smo se pogubili? A da ne kažemo kako razdiru srca kada naši mladi počinju živjeti kao da Boga nema. Jutro sam ovdje spomenuo kroz ove dane, dolaze mi otac i majka da pitaju jesu li ispravno postupili, o čemu se radi. Imaju sina, hoda s djevojkom, kao eto, već su se dovoljno upoznali i on njima priopćava, budući da je ona eto podstanar, da oni presele živjeti u njihov stan. Roditelji imaju stan, dali su ga svom sinu na korištenje. Eto da ta djevojka priđe živjeti s njim, eto ona je podstanar kada ne plaćaju. Otac i majka, ovi, Bog ih blagoslovio. Rekli su, ne. Naš stan neće biti kuća razvratnička. Ako nećeš živjeti kršćanski po Božiju, ako si tu djevojku već dovoljno upoznao, zašto je ne vodiš pred Isusov oltar? U našem stanu nećeš živjeti kao poganin. Odlučno i otresito. Razumije se da ih je razdiralo srce, da nije to lako izgovoriti. Ali nije bilo kompromisa. Pa eto, sine, nije dobro, ali šta ćemo? Ne, rekli su ne. I ocelio je sin i oni, ta djevojka, nažalost, otišli u grijeh života bez braka, ali nećeš barem u mom stanu. Neću ti biti pokrovitelj tvoga bluda, nemorala i poganskog načina života. Možda vi se ovdje kažete, ma moj fratre, 21. stoljeće. Ne, ja ne znam, ja živim u 12. Zatucan i zaostao. Glup i neupotrebljiv. Ma molim vas lijepo. Zašto smo počeli prešućivati istine koje razdiru biće naših obitelji, naših brakova, naših života, naše budućnosti? Ja, još uvijek ti imaš uzore u baki, djedu, ocu i majici, ali što će imati budući naraštaj? Na što ćeš se pozvati? Na što ćeš se pozvati? Nikada više nismo imali stambenih jedinica, vidite kuća i stanova. A mi baš zbog kuća i stanova kao nemamo gdje pa moraju zajedno. Ma zašto se lažemo? Izdajemo Boga, braćo moja i sestre. Izdajemo odgoj svoj. To je istina, ma koliko ona tebe prozivala i boljela. Dobro je da je tako. Dok te još uvijek boli, znači imaš šanse da kažeš kao ovi roditelji, ne. Ne i ne. A mi smo zaboravili na ne. Mi uvijek nekako kao, eto,
u nekoj lažnoj ljubavi. A ta lažna ljubav danas više zla nanosi nego li čak mržnja. Ta lažna ljubav roditeljska, lažna ljubav prijateljska, lažna ljubav poslovna, lažna ljubav brata i sestre. Jer nema u nama Isusa, a ako nema Isusa sve je laž. Zato moramo biti hrabri. Sjećam se o vremenu borbe oko prava za djecu i rađanje i tako dalje, borbe za slobodu. Jedan roditelj koji je javno poznat, glazbenik, njega su pitali što to tebi treba? Šta se ti javljaš? Imaš karijeru, dobro zarađuješ, imaš novaca, što se ti izlažeš pa da te pljuju po društvenim mrežama? On jednostavno rekao, znate li zašto ja to činim? Pa nisam ja naivan, razumijem ja da bi mi bilo lakše negdje u Puli sjediti ili u Poreču i promatrati kako svijet tone u mrak, a ja lijepo perem ruke kao Pilat i ne tiče me se. Ja, kaže, reagiram, ja sam se izložio zato što želim u budućnosti svojoj djeci pogledati u oči. To je, braćo i sestre, odgovor i stav. Da, moja su djeca sada mala, ali doći će trenutak kada će oni morati svoga oca i ja njih pogledati oči i reće, ćaća, oče, gdje si ti bio? Nego si podio rep i postao suradnik civilizacije smrti i zla, jer je tako lakše, nećeš biti ni prozvan, niti ćeš biti izrugan. Imat ćemo finoga ćaću. Kakvog? Lažova licemjera. Ja, kaže, se izlažem jer želim svojoj djeci pogledati u oči. To je nama potrebno, braće i sestre. Mi se nekako bojimo izložiti. Ušli smo u ovaj svijet relativizma, konformizma, gdje želimo se svidjeti svima. Kako je divna slika bila u borbi za dostojanstvo nerođenih. U Americi ima jedan franjevački red, neobičan. Franjevci na ulici, a recimo tako. Oni dolaze pred javne institucije i bolnice. Probajte si dočarati taj detalj. Dolaze i mole za nerođenu djecu u New Yorku. Prolaze prolaznici i pljuju ih, doslovce. Pronađite neke snimke. A oni dalje dostojanstveno stoje, mirno kao Isus pred Pilatom. Mole i pjevaju za nerođenu djecu, a ovi im psuju, pljuju ih i izruguju. Izložili su svoje lice poput Isusa, da na njega može netko i pljunuti, ali znaju da se bore za istinu i za život, za evanđelje, za živoga Boga. A mi danas se skukuljimo, ne bismo mi ništa poduzeli, nego ćemo što? Žugati u vlastita četiri zida svoje kuće. Tu ćemo biti heroji, tu ćemo biti kršćani, tu ćemo biti ponosni Livnjaci, tu ćemo biti veliki Hrvati, a onda kad iziđemo na scenu nismo spremni prihvatiti ni najmanji udarac za istinu. Povučemo se u mišije rupe. Zato što nemamo Božije hrabrosti. Gospa nije odustajala od Isusa ni križnog puta. Ostala je pod križem i s križem. Zajedno s drugim ženama, dragi moji muškarci, koji ste danas postali polovna čeljad. Nestalo je muškosti, alfa mužijaka u ovom našem društvu. Gdje si ti, čovječe muški? Brani svoju obitelj. Gdje je sveti Josip u tebi? Gdje je duh Abrahama? Gdje je štap Mojsijev? Gdje je tvoja muškost koju pretvaraš u fancy stilistu? Majke su bile žene pod križem Isusovim, a muškarci pobjegli po Pilatovim dvorima, vjerojatno boreći se za buduće pozicije da vode civilizaciju u propast, kao što se i danas događa. Draga moja braćo i sestre, mi se moramo uistinu svjetlu Boga svoga propitivati što se to s nama zbiva. Zašto mi tako olako prelazimo preko nekih stvari
kao rekli bismo ono, pored turskog groblja, što se kaže u narodu. Danas si kod Gospe. I ne možeš ti otići kući isti. Ti danas samo možeš otići kući i reći, ja ne želim ništa živjeti od ovoga što Gospa, što Isus i što govori ovaj fratar koji je došao. Ne želim ništa od toga. Ili ćeš se potpuno obratiti. Nema srednjeg puta. Dosta je više nekakvih diplomatskih, kršćanskih odnosa. Mi moramo biti svjedoci za Isusa Krista. Mi smo oni koji nasljeduju. Nismo mi fan klub navijači. Nego svjedoci koji će založiti sebe. Založiti svoje srce za Božju stvar. Nikad potrebnije nego danas. Ali to počinje u tvome srcu. To počinje u tvojoj obitelji. To počinje u vašim odnosima, kad mi ne smijemo šutjeti na ono što postaje metastaza našeg društva. Na grijehe koji su se nataložili. Na nepravde koje mi prihvaćamo kao stilove života. Na korupciju i mito koja se pojavila među kršćanima. Nemojmo samo misliti da je to vlast. Da, jest prije svega vlast. Sve je kršćanska vlast od cincara do neuma. Jel' tako? Svi su katolici. Ali jesu li katolici? I jesmo li katolici? A toliko nepotizma, nepravde, korupcije, prevare, krivih računa, krivih diploma, lažnih. Evo vidimo sada naši vrhunski Zagreba u Kragujevcu završavaju. A ti odavde pođeš, nećeš u Livanjsku bolnicu, idem u Zagrebačku, gori je bolje, pa te liječi onaj koji je u Kragujevcu završio. U Kragujevac išao. Moja braćo i sestre. Naravno da će to proći liše, jer kad se zadre, pa će se vidjeti koliko ih je u Prijedoru, koliko ih je ovdje, koliko ih je ondje. Svi diplome, mala vrata da se ispišu one titule, na vratima, mala vrata. Ja sam rekao, Hrvatima treba 3 metra vrata da se ispiše titula prije imena i poslije imena. A unutra dođeš kukave. Nigdje ni čovjeka, ni znanstvenika. Hoćemo li takvo društvo? Hoćemo li takvu laž? Hoćemo li to pozdravljati? Hoćemo li zbog toga, naravno, gubiti perspektive i budućnosti? Hoćemo. Jer narod gine u neznanju, kaže starozavjetni Sirah. U neznanju narod gine. Stari Atenjani su govorili. Kad nam školstvo unište, propašće Atena. I tako se dogodilo. Bilo je i požara, bilo je izdaje vojnika, bilo je i loših vladara. Ali ne, kad kaže školstvo, znanje uništimo, propašće Atena i od toga je propala. Jer je nakrivo nasandilo. Ko treba voziti zrakoplov, vozi autobus. A ko treba autobus, vozi zrakoplov. Pa ne možemo naprijed, braćo moje sestre. Govorim u slici, a razumijete ovo u tisuće varijacija koje se događaju sablazno u našem društvu. Gospa to ne želi. Šta Gospa želi? Gospa želi ono što je rekla kad se prvo čudo dogodilo na svadbi u Kani Galilejskoj. Činite sve što vam Isus kaže. To je program. Ne treba nama ni ustav. Ne trebaju nama ni statuti. Činite sve što vam Isus kaže. Nećeš pogriješiti. Nećeš trebati sutra za sobom hodati i ispričavati se. Čini što ti Isus kaže. To je program kršćanstva. Zato moramo postati svjedoci. A ne da mi mudrujemo tamo kad su apostoli navještali, pa došli oni, a nema ovdje kruha. Kaže, Grci traže mudrost. Mudruju. To je danas kao ovaj svijet, znaš, kad počnu mene i tebi pričati znanost, znanje, scijencija. Ma koja znanost luda? Danas nas uvjeravaju da ćemo mi potrkati od klimatskih promjena, a nećemo potrkati što ubijamo vlastitu djecu u majčinim utrobama. Je li to znanost? Dosegati znanosti. Oslobodi, Gospode Bože. Kaže, Grci traže mudrost u znanost. Ništa od toga.
Židovi, kaže, traže samo čudese. I među nama zna biti takvih koji trče za čudesima. Ne treba nam veće čudo nego da si Božije dijete, da te Bog voli, da ti oprašta grijeh, da možeš početi iz početka, da danas možeš reći ja ću s Gospom poći slijediti Isusa i činit ću sve što Isus kaže. Koje je veće čudo od toga? Ma ništa, može ti 3 puta noga narasti, a što ti je vajde ako te odvede ta noga u kladionicu, u razvrat, u blud, u nemoral, u krivi smjer? Šta će ti noga? Kaže pismo, bolje nam je i jedno oku, i sakatu, i hromu ući u kraljevstvo Božije, nego li zdravi cijel, netaknut, otići tamo u oganj pakleni, gdje je plač i škrgut zuba. A to ne želimo. To ne želimo i to nitko od nas neće, jer Gospa će nas spasiti. Gospi se molite. Jer, kažu apostoli, mi ne donosimo ni čudesa, niti mudrost, znanost propovjedamo. Nego što? Isusa raspetoga. Evo odgovora. Isusa raspetoga. Danas činimo kompromise jer nismo spremni za Isusa i za križ. Pa ćemo onda olako prihvatiti sve modele života koje nam nudi pogani i grešni svijet. Prihvatit ćemo to. Prihvatit ćemo i da nam žive, a nisu vjenčani. A toga nije bilo u Livanjskom kraju, a nije bilo ni kuća, ni soba, ni sobičaka, kamoli dnevnih boravaka i pokrajinskih kuhinja. Ali se živjelo, kako Isus kaže, u sve slabosti bilo ih je, i nastranosti bilo ih je, ali se pokušavalo živjeti kako Isus kaže. Zato, dragi moj narode, ovdje sabrani oko Gospe, ne boj se ako si Mariju uzeo za svoju odvjetnicu. Ne boj se ako pjevaš Rajska djevo, kraljice Hrvata, naša majko, naša zoro zlata. Odanih ti srca primi dar, primi čiste ljubavi nam žar. Neka naša ljubav u Mariji sazrijeva i s Marijom idite naprijed. Molite krunicu, molite u obitelji, molite na putu, molite s Marijom, hodočastite s Marijom, ne brinite se za svoju budućnost. Neće biti straha za tvoju obitelj, neće biti problema za tvoj brak. Ali mi se ne molimo Bogu. Mi želimo živjeti, evo, od jednog događaja do drugog događaja za predstavu ovoga svijeta. Prezentacije su nas umorile. Jedva čekam kad će završiti ovo ljeto. Pa nema to, samo je bitno objaviti na kojem molu se bučka. Šta me briga što se bučkaš? Šta me briga gdje jedeš? Šta me briga gdje roštiljaš? Šta me briga gdje 2 čvarka mesa pečeš? Ne, ne, važna je prezentacija. A što navečer pakao žive i uz more i uz najluksuznije hotele, o tome neće napisati, zato što se to ne smije znati. Samo se prikazuje u najboljem i najlažnijem svjetlu, a što živimo mrak i pakao, ništa. Objavi da si navečer rekla mužu to što nije trebalo. Objavi da si prigovorio ženi. Objavi da ti dijete živi kako ne treba. Aj to objavi. Ne, nego svi se grlimo. Ljubimo i volimo, živimo bajke, živimo zapravo iluzije, snove, a kad se probudimo, onda ajme meni. Bože dragi pomozi, Bože dragi pomozi, neka vas Gospa zagovara. Gospi se moli, Gospi se moli, bezgrešnoj djevici, onoj koja je probodena srca ostala vjerna, onoj koja je u žalostima ostala puna nade, puna utjehe, puna ljubavi, ona te voli, ona te voli, Gospa te voli i vodi te Isusu. Amen.